Dobra vam večer, poštovani gledatelji. Srca su nam puna, pamtit ćemo ovo cijeloga života. Samo su neki od dojmova zlatnih vaterpolista koje su u Dubrovniku i Splitu dočekali brojni navijači i tako im pokazali koliko im ovaj izniman sportski uspjeh, kao i oni prije njih, znači. Kako se cijeni vrhunski sportski rezultat, Dubrovčani su pokazali ispred crkve Svetog Vlaha. Na prepunom Stradunu vidi se ono što znamo odavno, da Dubrovnik živi vaterpolo. Pa imam stvarno samo jednu riječ, neopisivo, ovo je stvarno neopisivo. Ovo ste čari sporta i zašto se osvaja medalja, ovako doći u rodan grad, da te dočeka veliki broj ljudi. Stvarno, svaka im čast. A mislim, iskreno da nismo ni sami još svjesni nekako uspjeha, veličine i važnosti, treba još doći do glave. Iskreno nisam mislio da će ovako lijepo biti. Dosad sam bio 2 puta na dočeku, bilo je ljeto, pa uvijek se skupi turista i to, ali sad su sve naši domaći ljudi i srce mi je puno, presretan sam i nadam se da ćemo iza Olimpijade ponovno ima nešto ovako. Na festu u Dubrovnik stigao je i za nas najbolji vratar svijeta. Zbog klubskih obaveza Marko Bijač trebao je već biti u Grčkoj, ali trener Olimpijakosa Hrvoje Poljanin ipak je obećao da se neće ljutiti ako zakasni. Neće, svi imaju razumijevanja kad se napravi ovako veliki rezultat. Evo, malo nam je nabijena ta klubska sezona, vrlo brzo počinju utakmice, tako da, evo, svaki dan je bitan u tom nekom oporavku, ali nije mi ni najmanje žao što sam došao. I duž splitske rive odmotalo se klupko emocija. Radovali su se brojni navijači sa svojim sportskim miljenicima. Hvala puno, iznimno mi znači ovo i ovo je uspomena koju ću pamtiti do kraja života. Jednostavno, predivno je, evo, nakon par dana, nakon što smo osvojili, tek sada nam dolazi to što smo napravili. Kad stavimo medalju oko vrata i pronađemo obitelj, koju nismo vidjeli određeni period jer smo bili na putovanju. Osjećamo se umorno, prije svega umorno i ponosno. Bilo stvarno posljednjih 2,5 mjeseca mi smo radili na tome da osvojimo medalje, na kraju smo uspjeli biti svjetski prvaci i eto možete samo ponosni i sad se radujemo malo vremena s obitelji i prijatelji. Sve ono zbog čega su tugovali nakon finala u Zagrebu, s kamatama se vratilo u Dohi, pa sada i diljem Hrvatske. Biće slavlja sigurno do dugo u noć, zasluženo, a onda još više zaslužen, kratki ali slatki odmor.